The seasons come and go like thoughts of you. Ivane. Recite. Jesi spreman? Jesi spreman. Šta si spreman? U nebesa. U nebesa? Kam? Ajde, pokaži, gdje sta nebesa? Gdje sta nebesa? Sorry. A, mi na avion probat. Ne vidimo. Kojim si čovjeko, pa evo, upravo sam palio kameru, nisi ništa. Evo sad, evo palim kameru, ti si odmah došao na red, e. Ono, ništa, evo, sad ti reš koliko bro. Nije, tu piše bolje. 19 sekundi si tek u kadru. To je to. E, tako, idemo, vidi, na lijepe oblačice. Preživjeli jesmo.